Planeta Merkur, njen moto je, kaže, vaša inteligencija je nepolirani dijamant. Dakle, planeta Merkur utiče na našu inteligenciju, utiče na naše komunikativne sposobnosti, utiče na našu želju za znanjem, za obrazovanjem, edukacijom. Ovaj planeta koja nam poboljšava vještine komuniciranja kada je riječ o poslu i daje nam odličan smisao za humor. Slab Merkur znači slaba energija ka znanju i ka poslovnom uspjehu. Ulje koje se pripisuje planeti Merkur jeste ulje eukaliptusa. O ulje eukaliptusa je snimio naravno i video. Ulje eukaliptusa je ulje koje kaže da liječi u rasponu od glavobolje do mišića. I zaista istina, to je moje omiljeno ulje. Odlično je za mišiće, za kosti, za endokrini sistem, za respiratorne organe. To je jedno od najjačih ulja koje liječi groznicu, zatim astmu, bronhitis, sinuse, protiv prehlade i gripe. Čuva tijelo od bakterija, virusa, odlično je za zaciljivanje rana, ugriza također životinja, bori protiv insekata. Također ulje koje nam daje jednu, da kažemo, neke vjeru, samopouzdanje, zato što eukaliptus vam pročišćava dah, a dah je život. Dakle, utiče na naše disanje. Kada ga udahnete, osjetit ćete jednu svježinu i jednu ljepotu. Dakle, ulje koje nam daje samopouzdanje i ulje koje nam može pomoći u nekim teškim situacijama. Kaže se da ga preporučuju ljudima koji boluju od teških bolesti, da im vrati samopouzdanje ili da umanji i umiri njihove bolove. Ovo je ulje koje ublažava svaki bol na našem tijelu. Tako da, Merkur i eukaliptus, dakle, spoj zdravih misli. Ulje eukaliptusa također je odgovorno za naše treće oko čakru, dakle za vizije. I dakle, ulje koje u kompletu osvježava naše tijelo i iznutra i spolja, i kažu da je odlično za ulje koje nas hladi u ovim ljetnim danima koji nam dolaze.